imamo sva prava da budemo sretni u sadašnjosti i sigurni u budućnosti. Jesmo i da možemo i da sjednemo. Evo, danas smo se kupili ovdje sa našim prijateljima iz cijele zemlje, obilježimo i zajedno proslavimo 142. godišnjicu od kako je Kneževina Srbija priznala islamsku zajednicu kao državnu religiju. To je jedan značajan, da kažem, jubilej koji pokazuje trajanje islamske zajednice, ozbiljnost njenu, tolerantnost, a također i tolerantnost države Srbije i velikodušnog srpskog naroda koji je tolerantan prema ovoj religiji. Statuta Bošnjačkog nacionalnog vijeća, izvršni odbor vijeća na sjednici održanoj 4.5.2010. godine u Novom Pazaru doneo je sljedeću odluku: o dodjeli zlatne plakete Bošnjačkog nacionalnog vijeća predsjedniku Republike Srbije Borisu Tadiću. Za izuzetan doprinos u ostvarivanju, zaštiti i unapređenju individualnih i kolektivnih prava sandžačkih Bošnjaka u Republici Srbiji. Bošnjaci Sandžaka su jedan mali, kulturan narod koji se, nažalost, nalazi na predistrednjenju. To dovodi u situaciju da se vraćamo u stara, zloćudna vremena kada je vladao Miloševićev i Šešeljov režim. Prema tome, vi znate, ja 24 godine govorim vrlo iskreno,